samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Tri dana tame počinje kroz najhladniji četvrtak. Uistinu se približavaju tri dana tame. Zavladaće mir i tišina. Ljudi će se od straha zadržati u mjestu. Velika mogućnost da će mrak biti izazvan nuklearnom bombom ili eksplozijom veće nuklearne tvornice nuklearnog oružja. Možda i ne, ali odjednom će se nebo potpuno zamračiti i otrovi će se proširiti planetom. Sve to će izazvati prekid svih komunikacija i internet veza. Tri dana ljudi neće izlaziti iz svojih kuća. Mudri će sve otvore zaštititi da ne udišu ono što je vani. Znatiželjni koji budu izlazili bit će ugušeni direktno od otrova i zatrovanih čestica koje će lebdjeti u zraku. Duše od Boga, zaštićene, neće ni osjećati potrebu da izađu, ali ipak će biti zaštićeni samom vjerom da imaju zaštitu i bez straha će ostajati u miru, radosni, čekajući da osvane svjetlo. U to vrijeme će ih voditi osjećaj blaženstva i mira, jer će biti u skladu sa svojim dušama i vjera će ih održati. Uglavnom će vrijeme provoditi u molitvi i meditaciji i za njih će vrijeme brzo prolaziti. U ta tri dana mnogo ljudi, to jeste duša, će napustiti planetu, jer mnogi prelaze kroz smrt. To je izbor njihovih duša. Naći će se vani nezaštićeni i umirat će. Oni koji su pod zaštitom Svetog Duha će se uspijevati vratiti kući, jer će oko sebe imati zaštitni omotač. Moguće da u tim trenucima neće biti svjesni šta se događa dok ne budu na sigurnom. U ta tri dana na samoj planeti će se voditi posljednja borba između sile svjetlosti i tame. Nakon tri dana dolazi jaka svjetlost. Ili ćemo i mi tako vidjeti nakon tri dana potpune tame. Pokazat će se znak na nebu da je svjetlost pobjedila. I više ništa neće biti isto, ni nebo, ni zemlja. Dolazi nova realnost. Svi će vidjeti Isusa kako silazi sa cijelom nebeskom vojskom. Isus će se utjeloviti u čovjeku i čovjek će biti utjelovljen u Bogu. Anđela sada ima najviše na planeti utjelovljenih u tijelima ljudi. Također ulaze nakratko u ljude kako bi nas testirali. Našu dobrotu, suosjećanje, spremnost pomoći u nevolji. Pazite kome okrećete leđa u nevolji, pogotovo na ulici. Jer to može biti anđeo koji se tu našao kao vaš ispit i kušnja. A ispiti mogu biti čak i preko društvenih mreža. Pazite na vaše postupke. Zato je danas tolika nervoza među ljudima, jer ni prisustvo anđela ne mogu svi podnijeti i zaziru od ljudi u kojima su oni utjelovljeni. I oni su ovdje radi posljednjeg suda i ispit su naše vjere. Svako od nas će sresti bar jednog anđela i bit će po svojim djelima suđen od njega. Jednostavno će to ući u zapisnik. Jer stigao je sud na zemlju. Niste ni svjesni koliko ćete biti kušani i koliko ste već kušani. Kada sve to bude, a pred vratima smo, svijet u tom trenutku neće izgledati kako sada izgleda. Svi mi ćemo se naći u tome kao obični ljudi, a tek kada sve prođe, bit ćemo ono što uistinu jesmo. Pazite se!
Mnogi svjetlosni radnici će pasti, jer će se razočarati vidjevši da su ostali u redovima običnih ljudi. Svi ćemo ostati u ulogama običnih ljudi, kako se sada između sebe vidimo. Jer u to vrijeme drugi će voditi bitke, a mi ostati najjednostavniji i običniji nego ikada do sada. Poslije svega dolazi do utjelovljenja naših nadduša u potpunosti sa svakom ulogom na zemlji, gdje će se ujediniti i nebo i zemlja. Tada preuzimamo naše uloge vječnosti jer izlazimo potpuno iz igre. I to je također ispit vjere za svjetlosne radnike. Tek nakon toga, najjači koji ustraju dobijaju priznanje od univerzuma i njima će biti predana vladavina novog svijeta. Oni će postati ambasadori planete Zemlje. U tom svijetu sam Isus će preuzeti vlast i voditi čovječanstvo još neko vrijeme, ali ne ponizan kao nekada, već u najvećoj snazi i svjetlosti. Sotona će biti poražen jer će njegova vojska već biti poražena u ta tri dana tame od nebeske vojske. Arhanđel Mihael ga zarobljava, bacajući ga pod svoje noge. Postaje zarobljenik i sudit će mu se. Bog će mu dati dah života, to jeste dušu i emocije običnog čovjeka, da bi kroz vječnost i nižu svijest proživljavao bol i patnju koju je nanio čovjeku. Za njega neće biti veće kazne od vjekovne boli jedne ranjene i ispaćene duše. Životinje sada osjećaju promjene, osjećaju da se nešto veliko približava i sam instinkt ih vodi da se zaštite, jer će mnoge ostati vani, gdje su njihova staništa i biti ugušene od tih plinova. Kao i ljudi koji se nađu vani nespremni i bez zaštite Svetog Duha u to vrijeme. To je to vrijeme potpunog prelaza i potpunog sjedinjenja sa novom realnošću iza zavjese ove iluzije. Mi ćemo sa vama raditi do zadnjeg dana, jer to je naša misija i zadatak. Autorica teksta Davorka Dada Paštrović Trešin. Obrada Treća dimenzija. Ne mijenjajte kanal, samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.